Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Izmjene izbornog zakona tek nakon izbora i to bez uplitanja stranaca. Masovna tučnjava u Tomislavgradu, više uhićenih. Predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije Ivan Vukadin sudjelovao na međunarodnoj poslovnoj konferenciji Connecto 2024. Završen veliki projekt kojim su Bosna i Hercegovina i Mostar stavljeni u europsku mrežu logističkih centara. Kod Bugojna poslušak sudjelovao u sudaru u kojem je jedna osoba poginula. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i stranaka Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović potvrdio je kako više nije realno zbog kampanje za lokalne izbore voditi razgovore oko izmjena izbornog zakona zemlje u ovoj godini koje se tiču promjene načina biranja članova predsjedništva Bosne i Hercegovine i domova naroda, piše Večernji list. A cilj je donijeti zakon koji bi proveo presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u predmetu Bože Ljubića koji se tiče legitimnog predstavljanja konstitutivnih naroda te omogućavanja svim građanima da se mogu kandidirati i biti birani na vodeće državne pozicije. Čim završe izbori, pitanje svih pitanja bit će izborni zakon. Da to riješimo, rekao je Čović tijekom nedavnog susreta s novinarima u Sarajevu. Problemom je međutim ocijenio da dogovore ne mogu provesti u praksu zbog miješanja međunarodnih dužnosnika koji se pojavljuju poput tutora i tako utječu na izostanak dogovora. Sinoć je u Tomislavgradu došlo do narušavanja javnog reda i mira tučnjom u većem obimu. Potvrđeno je iz Ureda za informiranje MUP-a Herceg-Bosanske županije za portal Hercegovina Info. Tučnjava se dogodila ispred ugostiteljskog objekta Pivnica, a epilog ovog događaja je jedna ozlijeđena osoba i tri osobe koje su lišene slobode. Za Hercegovina Info iz Ureda za informiranje MUP-a Herceg-Bosanske županije potvrđeno je kako je jedna osoba zadobila teške tjelesne ozljede i hospitalizirana je. Tri osobe su uhićene od strane policijskih službenika i zadržani su u policijskim prostorijama tijekom protekle noći. U Mostaru je u utorak u organizaciji Intera Tehnološkog parka otvorena sedma po redu međunarodna poslovna konferencija Connecto 2024. Otvoreni dijalog lokalnih vlasti i poduzetnika na putu prema transformaciji ekonomije i društva te potpora iz Europske unije malim i srednjim poduzećima u našoj zemlji neke su od tema ovogodišnjeg izdanja Connecto. Značajan dio programa bila i panel rasprava na temu gospodarstvo regije Hercegovine s Ivanom Vukadinom, predsjednikom vlade Herceg-Bosanske županije, Marijom Buhač, predsjednicom vlade HNŽ-a, Predragom Čovićem, predsjednikom vlade ZHŽ-a. Razgovaralo se o unapređenju dijaloga između vlade i poduzetnika, gdje se naglasila važnost sinergije javnog i privatnog sektora u kreiranju povoljnijeg poslovnog okruženja u Bosni i Hercegovini, kao i o projektima prekogranične suradnje priopćeno je iz vlade Herceg-Bosanske županije. Glavno poštansko logističko središte namjenski je izgrađeno kao poslovno-logistički objekt površine 7000 četvornih metara na 5 etaža, dok je vrijednost izgradnje 8 milijuna maraka. Zahvaljujući strateškom pristupu i odluci da se krene u smjeru izgradnje logističke infrastrukture, rukovodstvo Hrvatske pošte Mostar uspjelo je realizirati projekt koji će imati dugoročne pozitivne posljedice za ukupan poštanski promet, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i šire, omogućujući i time snažnije uvezivanje s Europskom unijom prema kojoj kao zemlja stremimo. Protekle noći oko pola sata iza ponoći u mjestu Kula, općina Bugojno,
dogodila se teža prometna nezgoda u kojoj je jedna osoba poginula. U ovoj prometnoj nesreći su sudjelovali i IM1992 iz Posušja, koji je upravljao teretnim vozilom Mercedes i EZ1998 iz Bugojna, koji je bio za upravljačem osobnog automobila Golf. U ovoj prometnoj nezgodi smrtno je stradala putnica u vozilu VW Golfa I1984 iz Bugojna. Očevicu na mjestu prometne nesreće izvršili službenici policijske uprave Bugojno, navedeno je iz MUP-a Srednjobosanske županije. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.